Riječna. na E. Podcast za ekološku i društvenu pravednost. O aktualnim temama održivog načina života. Aktivizam, politika, obrazovanje i ekonomija. Umjetnost, znanost, kultura. Riječna E. Podcast zaklade Friedrich Ebert za ekološku i društvenu pravednost. Dobar dan i dobrodošli u podcast zaklade Friedrich Ebert. Ja sam Nina Skočak, a u današnjem ćemo podcastu govoriti o jednom iznimno bitnom aspektu naše svakodnevice, odnosno recikliranju. U Europskoj uniji godišnje se proizvede 3 milijarde tone otpada. U cijeloj se uniji trenutačno ponovno upotrebljava ili reciklira samo 40% otpada iz kućanstava. O tome kako popraviti tu statistiku i na koji način uspješno reciklirati, danas ćemo razgovarati s osnivačicom projekta Ja bolji građanin Marinom Matijević. Marina, dobrodošla. Hvala na pozivu. Pozdrav svim slušateljima podcasta. Pa evo, za one koji ne znaju, znači ti si koliko već dugo ima da si osnovala svoj projekt? Projekt je e, relativno i mlad, dakle on je tek započeo samim krajem prvog mjeseca, tako on nema niti godinu dana, ali e, svakako je za spomenuti da je to bio jako intenzivan period ovih nekih sedam, osam mjeseci e, koji ja to radim. Zbilja, e, tu je toliko sadržaja samo na dnevnoj bazi, tako da eto, ja imam stvarno osjećaj da to već radim bar par godina, ali evo, u načelu je vrlo mlad Znači za one koje ne znaju ti u stvari a, Na društvenim mrežama primarno Dijeliš sadržaj o tome Kako ispravno reciklirati tako, je, moram te ispraviti, znači, kako ispravno odvajati otpad je, a, nije uopće nikakva greška. I mm -hmm. ja sam spomenula da možemo mi govoriti ili ovako ili onako načelno je važno da mi to radimo. Znači, mi kao korisnici je li mi odvajamo otpad, otpad se tek reciklira u samom postrojenju. Dakle, to je ta neka generalna razlika što se tiče je, jezične forme. Mm -hmm. U hrvatskom jeziku to moramo naglasiti jer svi znamo da u engleskom I recycle, you recycle, everyone is recycling Tako da um, To je stavka Jedino ako recimo Ti u svom stanu Ne tališ staklo Ili ne pretvaraš plastiku u plastične granule Ti onda tada tek možeš reći Da recikliram, ali to načelno uh, Ljudi ne znači, rade Znači svi tako stvari tako... krivo ovaj, uh, upotrebljavamo termin. Tako je, evo ja stvarno Onako uh, kroz cijelu svoju inicijativu Uvijek uh, prenosim i ono što sam ja naučila i ono što su mene podučili jer uh, mislim nekako čisto pro, pro, proces jer reciklaža je tek neki jedan od daljnjih koraka nije niti tek idući nakon što mi taj otpad odvojimo. Ali da se vratimo na ja bolje građanin. Dakle, on je inicijativa za praktično informiranje o odvajanju otpada. Međutim, to je neka kao glavna definicija koju sam ja inicijalno odredila, ali sada je to postalo već jako šire, široko. Dakle, ne možemo mi kada pričamo o odvajanju otpada, ne dodirnuti se drugih točaka. Tako da da ja na dnevnoj bazi sa svojim pratiteljima obrađujem sve više ide ka tom sadržaju da mi taj otpad smanjujemo da mi taj otpad biramo bolje proizvode bolju ambalažu povoljniju za okoliš tako da tek ovo odvajanje je jedan od nekih idućih koraka dakle moramo se fokusirati dakle zbilja na ovo manje stvaranje otpada tako da te naše pametne odluke taj, jel, zove se rit u dućanu kad si ti kad biraš nešto za svoje kućanstvo gdje ti već tada možeš odrediti dakle da, da, da ćeš imat ambalažu koja će se lakše reciklirat ili da uopće nećeš imat ambalažu znači o tom pričamo to ja već sad jako intenzivno radim a naravno recimo da su jako ljudima zanimljivi ta videa gdje ja baš mm -hmm. kažem ovo odvojite ovdje i zašto se ovo ne odvaja ovdje, nego ovdje, tako da um, naravno sve se to nastavlja na reciklažu i kako da. u samoj reciklaži funkcionira, tako da e, to je to, a ja, ja bolji građanin je isto, e, mislim da su ga ljudi prepoznali iz razloga što je lokalan, znači mm -hmm. ja imam um, svako toliko dan, ja dobijem od ljudi pitanje um, ovo je ovako UK, ovo je ovako US, znači to su neke dominantne informacije koje se isprepleću na socijalnim medijima dok je u nas kompletno druga priča. Mm -hmm. Znači, neke, neka ambalaža jest ista, ne papir je papir, ali recimo na primjeru računa samih iz trgovine ja sam pri jednom istraživanju gdje su meni ljudi baš poslali to ne može u papir mm -hmm. radi BPA kemikalija. Ja sam došla do istraživanja, da istraživanjem došla do informacije da jednostavno to nije tako kod nas jer mala je količina tih papira računa i taj račun kad uđe neće on učiniti nikakvu posebnu štetu dakle da, ja sam sugerirala na temelju tog istraživanja da ljudi odvoje račune normalno u papir tako da to je to znači ja lokalno istražujem mm -hmm. zbilja tresem onako tržište i taj tok tog određenog tipa otpada kako bi ljudima pružila točnu lokalnu informaciju kako je uopće krenulo da si se krenula zanimati za odvajanje otpada i cijele te možemo reći zelene procese budući da ti to u stvari primarno ni, ni nije tvoja struka da um, ja um, sam vlasnica male turističke agencije uh, koja je Jako patila pati od covida, jednostavno bavim se tipom grupa koje covid nekako zabranjuje i e, dogodilo mi se neki slijed događaja gdje je u biti sam ja ostala bez primarnog posla i otvorilo mi se vrijeme, a recikliranje me uvijek zanimalo, nekako od kad je odvajanje otpada u Zagrebu ja to odvajam. Imala sam svaki dan kada odvojim u glavi jedno pitanje. Da, da, da. Zašto, kako? I, i, ali jednostavno ti ne možeš doći do tog poštenog poštene količine vremena da se tim, tome baš posvetiš. I ja sam jednostavno onda počela kopati, jer mi se otvorilo vrijeme i to je bilo nešto što me, što me stvarno jako zanima. Znači, događa se da ti koliko puta ideš dnevno do svog mješanog komora do smeća u biti, do to da imaš neku ambalažu. I svaki put ti se postavi to pitanje zašto? kako, gdje kud, stim? ide, da, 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 da. kud ide dalje, je li ide dalje, što se dogodi tamo, kakve oni imaju probleme. Znači, ja sam jednostavno, uh, otvorilo mi se to vrijeme da uronim u tu problematiku. I tako je bio neki slijed događanja gdje sam ja to radila na sebi i snimila su se ta prva tri videa. Koja, da. eto, kad pogledaš onako malo bolje, možeš reći da su prepuna pogreške, ali ja, pogreške, ali ja sam jednostavno shvatila ovoga nema znači ja sam sada pročitala zakone upute um, izvješća um, t, t, puno izvješća sa stranih mjesta. Jednostavno sam tu informaciju formirala u nešto kratko, nešto što je blisko modernom čovjeku. Znači, mi dalje dobivamo od naših komunalnih poduzeća informacije o brošuri. A nažalost, jako mali postotak ljudi to vidi. Jednostavno, pa <laughs> tako je, ili smo već sad prešli na e-račun, jednostavno, ne, ne uopće ne želimo se baviti tim, tom kovertom, što je to. stvarno višak, i ne možemo mi reći da se komunalna poduzeća ne trude. Ja sam mm -hmm. stvarno tu, otkad ja tu radim, ja je, to radim, vidim njihov napredak i sad da ne ulazim i radeći s njima, um, koji je bio vrlo zanimljiv proces uopće, da dođem do, do te mogućnosti, da da radim s njima, da dobijem informacije od njih, jer su oni izuzetno važni. Ja i ljudima ovdje, kad mi uđemo duboko neku temu, ja uvijek ljudima pokušavam reći sa strane komunalaca što se događa. Jer, e, znate što, e, i rečenica koju sam ja i od njih čula, ti kad odvojiš otpad, kad si stavio to tad problem tek počinje znači o tome se radi mi moramo imati na umu da se stotine godina nešto radilo na jedan način i sad posljednjih deset ajmo reći u nekim boljim općinama gradovima posljednjih dvadeset um, se stvari mijenjaju i sad je značajan pritisak što se tiče eu unije, što da, se da, tiče da. same regulative a jednostavno puno se još uvijek događa a, a, kod samih načina kako odvajati otpad je pokušaj pogreška mi to moramo znati jednostavno nije u jednoj općini identičan model kao u drugoj jer jednostavno neki reagiraju ovako neki reagiraju onako tako da eto još uvijek se oni nešto testiraju onda još ima veliki je problem sa samim tržištem otpada da, da, da. gdje cijene rapidno se mijenjaju i tako jednostavno, ako ste nešto dogovorili godinu dana prije, sad više to nije cijena. Tako da ja ljudima pokušavam i sve te aspekte, jer je područje je jako, jako široko. Ali A to sam te baš kao htjela pitat, zašto postoje tolike lokalne razlike? Znači ne samo na razini država, nego i među državama postoje velike razlike u načinima na koji se odvaja otpad, od reciklira i tako dalje. Zašto jednostavno ne može na nekoj barem nacionalnoj razini doći do univerzalnog univerzalnog načina i ja pretpostavljam da bi to i građanima malo olakšalo i da bi pojednostavilo neke stvari. Da, ali Zakon o gospodarenju otpadom je na načelno odredio da se odgovorno mm -hmm. se prebacuje na jedinice lokalne samouprave, znači gradove i općine. Jednostavno je to model koji, koji je trenutno koji trenutno ide, ali nije to samo kod nas. Da, da, da. Na levelu cijele Europske unije isto tako ima ima razlika jer tako je propisano. Stoga nismo mi tu ništa, ništa različiti. Samo ljudi trebaju znat da postoje razlike jer ja dobijem uh, pitanje iz ne znam Istre, a oni gledaju uputu čistoće Zagreb, da, da, da. jer jednostavno su upisali čistoća i čistoća Zagreb je izašla naj prva na googlu tako da moramo uh, uvijek kod brojnih pitanja znači naravno većina ambalaže jest ista ali imamo taj tetrapak jel, koji je, ja ga stvarno zovem prvakom pogreške da, to sam baš vidjela da, jer um, je, nevjerojatno da je sam ga, da, ja sam ga u ranoj fazi obradila ljudi još i dan danas uh, pitaju uh, gdje sa sa tetrapakom a znači točan odgovor je da se mora, moraš vidjeti gdje je tvoja jedinica Lokalne samouprave ti govori Gdje s tim tipom otpada I gdje se onda nalaze te informacije Je li lako doći do tih informacija uh, Znate što stvarno nije teško mm -hmm. Eto, um, Ja ljudima um, Kad kažem mm, Čovjek redu, bi rekao da je teško ne, U Hrvatskoj je kao uvijek teško doći informacije. Š, Mislim uh, u redu Ja sad govorim iz perspektive Jedne inicijative jel, Ali uh, ja radim s ljudima Kojima je jako stalo moram to reći, mislim, radim na Facebooku, Instagramu i TikToku imam kompletno tri različite ciljane skupine recimo, recimo na Instagramu tu je uh, grupa ljudi koji je uh, intenzivno zainteresirana to stvarno moram pohvalit ja tu dobivam na dnevnoj bazi share njihovih iskustava. Mm -hmm. I onda ako se slučajno komunalno poduzeće ne javi na temelju neke informacije, ja kažem u redu, proslijedite pa ćemo sa ja bolje građanina. I, ali uvijek se dogodi to da, da se odgovara. Ja stvarno nemam a, moram reći, oni koji meni kažu da ili nisu dobili informaciju, nažalost, u većini slučajeva da, da lažu. Da, dakle, da, da, da. da ili nisu digli slušalicu ili nisu poslali mail. Znači je, njihova je njihov je to posao ako se možda zagubilo pa ponovi se i tako dalje ali do informacija se stvarno može doći i ti kada ideš googlat neki tip ambalaže sad će već možda iskočiti moj video ali ti možeš možeš doći do informacije tako da uh, moramo se ja se isto tako i dalje uh, probajem fokusirati na taj tu skupinu ljudi koja i dalje ne odvaja od padra. pa naravno da tako je jer mi moramo možeš ti imat pogrešku mogu i ja imat mm. pogrešku ali to nije toliko treba dovest ove ljude treba osvijesti te ljude ja, ja boljem građanima kako sam ga počela veliki je naglasak na toj edukaciji da. Da, da. Um, znači radi se o tome Ja stvarno sad imam dokasa I case studija da se radi o tome Da ljude samo treba informirat Treba informirat što se dogodi s, s, s tom ambalažom kada uđe u tok reciklaže? Pa da, jer su ljudi jako skeptični. Misle da to uvijek završi sve na istom mjestu, je. da se to uopće poslije ne reciklira, da oni džabe odvajaju. Tako je. Znači, mm. razgovaramo... Sad, recimo, to je ta jedna TikTok zajednica. Ja tu dobivam i dalje generalno komentar džabati da. sve ide na istu hrpu. <laughs> da, da, da. Ali ljudi, jednostavno, E, nisu svjesni statistike. Ja ih uvijek kažem od kuci koja si općina i grad, ajmo vidjeti koja je tu statistika odvanja otpada. Pa naravno da nije 100%, pa da. nije ni u sto 100%, idem. ali neki postotak se već sigurno odvaja. Nažalost, postoje još uvijek neke male općine koje imaju 0,0%, ali radi se o tome da je njima, nažalost, to još uvijek preskupo. Da, znači, da, važu da. se ti kolika je kazna i koliko oni imaju za uložiti Ali vjerujte mi, svi imaju u ladici projekt gospodarenja otpadom, da li je to kompostana, da li je to reciklažno dvorište, stvarno se intenzivno radi, ali moramo shvatiti da su ovo skupi procesi, da, da. to je izuzetno važno približiti malom čovjeku i da jednostavno to kad sjednu glavešine jednostavno moraju opet mm. na temelju bu budžeta donositi odluku. Tako imamo mi, ja imam a, ljude koji se javljaju, ja imam vrećice, pod, dodijelili su nam vrećice za odvajanje otpadom, a općina ne odvaja ništa. <laughs> znači ali to je isto učinjeno s namjerom znači da, da ljudi steknu naviku da. tako da uh, sve ima znači ako netko baš želi znat ja ulazim u dubinu te općine grada što se događa što se ne događa što, što se dogodilo zašto ja nemam bio otpad mi. ja stvarno sad uh, uspijevam doći do ljudi i na tim materijalno redovito se javi i načelnik i zamjenik događa se ovo ne događa se ovo jer se radi na tom Come si radi? ali naravno da se događaju pogreške i da može ići u isti kamion. Ali imamo statistike, toliko i toliko se odvojilo, a ovoliko i ovoliko se nije odvojilo. A moramo biti bolji. Mi sad smo u jakom zakašnjenju još uvijek. Mislim, nažalost smo još uvijek pri dnu Europske unije. Da. Ali ja ljudima opet uvijek ponavljam, ne možemo biti mi kao nizozemska. Mislim, oni vuku 20 godina fondove za ovu svrhu, a mi ih vučemo posljednjih pet godina Tako da što se tiče samog napretka, ne možete mi reći, Mislim, vidljivi su vidlj, vidljivi su dosta visoki skokovi. Mi nažalost jesmo još spori i trebamo se jako ubrzati, ali ne možemo reći da napretka hmm. nema. Ali čini mi se da u Hrvatskoj kod Hrvata jednostavno fali te navike i da ljudi jedno da jako teško ljude motivirat i uopće osvijestiti o samoj važnosti odvajanja. A a kamoli da sad stvar Stvarno svatko a, u to primjenjuje u praksi. Tako da mi je super jer ja sam puno toga naučila od tvojih videa i baš mi se sviđa što doslovno u detalje, točno se sjećam jednog videa koji sam vidjela na TikToku, Pringlesa si uzela i doslovno si svaki, svaki valjda centimetar te kutice od Pringlesa objasnila gdje, gdje šta ide i mislim da je super da a, pokazuješ ljudima vizualno, na koji način se gdje šta reciklira jer teško je vjerojatno ljudima vizualizirati kad je nešto samo na papiru ili kao preporuka ali da generalno mi se čini da su Hrvati jako jako skeptični i da su slabo motivirani po tom pitanju veliki isto tako što je meni jako zasmetalo u tom samom procesu istraživanja prije recimo i starta same inicijative dominira negativna informacija da da, da. Um, znači kada je, ide u isti kamion preplavi medije. Mm -hmm. Nedavno je bio video Talijana koji su, ne znam ako, ako si vidjela koji su, to je šerano stotine tisuće puta a nitko ne šera neki postotak recimo je li koji grad Osijek ima i koji je blizu ne, ne, ne. Uh, blizu 40% odvajanja otpada ima ono, to je ono bad news cell. tako je. mislim to je definitivno vidljivo ali mm. ja, ja sam ovdje stvarno rekla ja imam sad, moja vizija je da naravno niti ja nisam taj samo ko, netko koji prenosi informaciju da to bude i šire. Jer svaka priča ko želi biti ja bolji građanin je drugačija. I zato ja i dijelim iskustva sva ta i točno recimo i na, na, temelju Pringles kutije. Mi smo nakon što sam je ja tako raščerupala jer da. stvarno to vrlo, vrlo neprihvatljiva, neprihvatljiv, neprihvatljiv tip ambalaže za samu reciklažu. To je stvarno, mi smo napravili set tri juza Pringles kutije. Tako da, recimo, na temelju savjeta drugih ljudi netko je možda pokupio tu neku naviku. Ali da, da se vratim generalno na, na ovu samu informaciju. Ja dok stvarno, evo, imam tu privilegiju da kreiram taj tok ja bolje građanina. Izričito, idemo sa pozitivnim. Dobili da. smo video Talijana, negativno je, ušla sam u detalj i saznala da to uopće nije kanta koja je nadležna općini ili gradu. Znači, to je ta kanta koja je bila u vlasništvu na, na temelju neke privatne, privatne, tvrtke, plaže ili tako dalje, a optužena je cijela država, da. optužen je cijeli sustav gospodarenja otpadom Hrvatskom. A nitko to nije negirao, razumijete? Ja sam stvarno ušla da tim svojim pratiteljima kojima je stalo, kaže morate odjeliti i onda šaljete shopping centre to je isto kanta koja je u nadležnosti shopping centra da, da. ne grada zagreba ne grada rijeke ili ne grada splita tako da moramo to odijeliti. znači oni su nadležni za taj tok otpada iz kante koji je na njihovom. Mm -hmm. e, ali naravno, kažem onda se možemo nastaviti neku drugu priču, ali moramo objasniti, moramo rastresti temu jer uvijek ima zašto i zato. Uvijek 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 I mora... ima pozadina. Da? Tako je. Ja nekako zbilja se trudim ljudima koji imaju taj pristup, sve ide na istu hrpu i tako dalje. Uvijek reći da moraju zamisliti ako se i dogodi pogreška koliko u jednom danu samo ti imaš otpada, da, pa tvoja da. obitelj, pa tvoj susjed, pa samo zamisli koliko ima zgrada otpada. I sad ti stavi, recimo, grad Zagreb, grad Zagreb koji bilježi probleme, rješavaju se, ne rješavaju se, pa se opet rješavaju i tako dalje. Moramo znati da grad Zagreb ima jednu četvrtinu otpada cijele Hrvatske. Jako lako je lako je, ništa nije lako Ali recimo grad Krk I samo to Krk je primjer Jako dobre prakse Gospodarenja mm -hmm. otpadom To sam te baš htjela pitat Koji je po tebi sad Ta, grad općina koji ima Ta, najbolji tako sustav Tako je, među, među deset Ja mislim čak šest, sedam je iz Međimurja Ma da. Z, Tako je Znači Čakovec, Varaždin To su Aha. sve gradovi koji jako dobro rade Plus njihove općine Koji su čak i blizu posto ali tu moramo pripisati isto blizinu Austrije Mi da, to da, moramo da. reći Znači ti ljudi su pod utjecajem Austrije Pod utjecajem tih navika U Austriji se odpada odvaja na sedam kategorija Znači mm. mi se bunimo Za naših četiri, pet Ovdje <laughs> na sedam Tako da um, Mislim oni definitivno to vide I tu se krenulo odvajat Od dvije a Ja sam recimo bila u sortirnicu um, Znači otpad plastika Čakovca Naravno da ta plastika, plastika odvojena još uvijek ima pogreške. Da, da, da. Znači, to, to, što ti govoriš da ljudi su um, da ljudi su nekako jeli malo ono tvrdoglavi nešto uvijek samo negativno, negativno, negativno to je dugi proces znači sama edukacija je, je veliki dugotrajni proces pa onda da malo izdominiraju te pozitivne preko negativni mm -hmm. vijesti znači da se dogodi nešto jako pozitivno pa da mi možemo reći sad su ovdje sortirnice novi centri za gospodarenje otpadom ne još uvijek ta, ta ono drastično uh, drastično izdominira ali dakle da da se vrati na sami otok krk oni su otok oni imaju svoj otpad i napravili su na najbolji mogući način kontrolu tog svog otpada. Mm -hmm. Dakle imaju vlastitu kompostanu, djelomično dijelo, plastiku, većinu plastike voze na kopno, ali znači jako dobro to kontroliraju. Dok no, onako kad si ti neki veliki grad, jer poput Zagreba, jel tu smo u Zagrebu, a, to su naravno na, na, da ogromni ogr... tolike količine da, da jednostavno a a onda dolazimo do tog problema gdje se kante kontaminiraju mm -hmm. znači radi se o tome kada jednom ti u papir odvojiš ga i preko toga ide miješani komunalni otpad, od tog papira nema ništa. E, to sam baš htjela pitat znači, koje su posljedice neispravnog odvajanja? Pa takve da jednostavno znači... je to kontaminirana kanta i da. s njom se ne, mo ne može ništa. Znači, dakle, ona da, da, se zaprljala, da. papir je poprimio mast i to su te velike pogreške. Znači, uh, to što sad je vrlo aktualno bio otpad, jel, o čemu mm -hmm. se priča. Mislim, uh, razumijete, ne može ić bio otpad u kompostanu u kojem je završila ne znam zaprljana plastika da da, da. to je jednostavno ne nepo... ljudi moraju znati ja svako toliko dobijem primjer komentar zašto bi ja to odvajao mene trebaju platiti zato što ja odvajam <laughs> trebaju se imati sortirnice sortirnica da. je najskuplji dio, jedan od najskupljih dijelova ovog procesa tako da um, moramo to znati, a sami recimo bio otpad kao bio otpad kad jednom kontaminira njega je vrlo, vrlo teško i sortirati uopće. Pa znači upravo zbog toga je baš bitno to da građani točno znaju gdje se što odvaja, jer znači posljedice su istinu neispravnog odvajanja u istinu postoje. Znači ne, Naravno. nešto što neko mjesecima mjesecima odvajao u roku sekunde može basti vodu. Da, cijela jedna uh, ispravno odvojena kanta bio otpada sa jednom s krivom je kontaminirana obiti mm. ti od toga ne možeš ništa i na temelju toga stradaju recimo građani koji uh, dobro odvajaju pa tako da. da o tome se radi ali mi moramo reći da sad je um, zbilja krenuo taj trend da, um, da se naplaćuje po miješanom komunalnom otpadu imaju brojne općine i gradovi koji to već rade a odvojeni otpad se na, ne naplaćuje Aha. tako da ljudi i um, tih gradova općina su počeli jako dobro vidjeti te razlike u samom računu koja je beneficija tog odvojenog otpada. Ali ne možemo mi se grad, gledati kroz račune. Ja ovdje ljudima crtam široku sliku. Mm -hmm. Mi stvarno moramo znati da je linearna ekonomija neodrživa. Znači, to kupi, potroši, baci, to da, stvarno ne. nema mjesta za to. Uh, cirkularna ekonomija je rješenje. Otpad je resurs To je stvarno, ljudima mora biti jasno Da je plastika u načelu gorivo Tako da nafta Tako da e, od nje se svašta još može Znači može e, Ona je 4-5 A sad sam neko što pročitala PVC Može i 8 puta biti reciklina da. Tako da e, Stvarno ljudi moraju mora jednostavno to shvatiti Evo što te za kraj pitam e, Smatraš li da je odgovornost poticaja odvajanja otpada da treba biti na vlastima ili mi kao pojedinci moramo sami inicijalno preuzeti tu odgovornost um, ja sam inicijativu startala iz razloga što mislim da je u pojedincu velika odgovornost mm -hmm. um, mi ti, ti si taj proizvod kupio taj proizvod ima ambalažu ti si taj proizvod potrošio za tu ambalažu si sada ti odgovoran ja sam stvarno htjela ovdje u redu, nećemo nositi ružičaste naočale. Regulativa je jako, ovisi svašta o njoj. Moramo isto tako, meni ljudi koji imaju pravo, pun veliki zagađivači su velike korporacije, isto tako. Da. Ali, fokusiraj se na sebe. Mi moramo znati da sam ja sam radila otpad hrane iz kućanstva. I ti misliš da to dolazi od velikih trgovina, velikih restorana i tako dalje. Ne, čak 70% otpada od hrane dolazi iz kućanstva. Znači, mi smo veliki nositelji i moramo, ja sam jednostavno shvatila, znate, znaš, postoji puno inicijativa, udruga, idu, bore se protiv zakona i tako dalje. Ali nitko ne crta malom korisniku no. da je on zadužen za tu promjenu da ja sam nositelj promjene kada mi se ti pridružiš mi smo dvoje nositelja promjene kada se mi svi na hrpi pridružimo mi smo grupa nositelja promjene i vrlo važno što sada ljudima stvarno želim reći ok mi sad imamo tipove ambalaže ali rećemo ne, ne želim plastični prozorčić na tom pakiranju tjestenine I to se sad događa. Korporacije čuju. One se trebaju mm. ponašati ono što mi zahtijevamo. I to je vidljivo, taj vidljivi niz. Znači, promijenit ćemo i mi korporacije. Regulativa će je ojačati. Jer recimo, baš sam ja nešto sad radila na temelju greenwashinga i sad u samo tu temu tko kontrolira točno koliko korporacija otpadnih u šalje zagađene vode, u otpadne vode i tako dalje. To su neke stvari koje su velike, na koje mi, nažalost, nemamo onog, onog taktilnog utjeca, kako bi se reklo, a na ovo ovo kad ja dođem u trgovinu što ja biram, to imamo direktan utjecaj i to je sve jedan taj lanac promjena koje edukacijom mi mijenjamo. Ja potičem edukaciju, znači taj segment gdje ljudima kažem, informira mi, ovo je ovako ona i možda ti ne sjedne na prvu. Sad sam ja baš dala i jedan primjer, ne sjedne na prvu pa netko da drugi komentar pa, pa nešto treće čuje pa nisam možda još ni spreman za tu promjenu mm. ali na temelju edukacije jednostavno se stvara ta podsvijest. da točno to točno to, to da. i ti ćeš ne možda danas ne ni sutra ali možda za mjesec promijeniti tu naviku jer jednostavno sam te izbombardirala da nečim da, da, da. da ti dam grizete savjest, jednostavno se to događa ovdje, jer sad moramo reći, jednostavno prevladava ta informacija, stvarno ne možemo reći, prije mjesec dana klimatske promjene, poplava, čuli smo, znači to je sve jedan niz i sad ne možeš ti reći što ne postoji, imaš brojeve, promijenila se temperatura za cijeli jedan celzijos koja jako utječe na promjene, moramo samo povezati priču, za neke ljude i jednostavno, to još neko nedodirljivo misli se mm. ne događa. Ali nemaju pristup. I sad recimo, ti vidiš taj video Pringlesa? Ha! pitaš se što ova radi, a jednostavno sam ti pojasnila da. neke stvari. I Ona mi rekla... je ostala u malom mostu. Točno, i rekla sam ti, pojasnila se, ovdje se sastoji od pet tipova, da. plastike, papira, koja jednostavno, to je toliko, prema okolišu, to nije prijateljski tip ambalaže. Tako da, eto, jedno ti otvara drugo i to je, to je neko moje senzacionalno zadovoljstvo koje ja dobivam iz ovog projekta samog, no. gd gdje ljudi je, kažu vidi, baš jedna pratiteljica jučer, ona meni kaže bila sam um, u veganskom restoranu, dobro možemo reći ali isto tako da su vegani, ali nositelji svega ovoga ali, i kaže spakiralo mi je u papirnati take away, a sad imamo jedan različit, to su sad detalji, ali recimo kad dobijete onaj papir sa, s, koji je smeđi, on najčešće ima plastičnu foliju Aha. unutra to je zato da hrana ne curi i tako dalje. Ja nju pitam, to je jedan ako ima ona puno znanja i kaže, znaš šta, mislim da nije. Mislim da je stvarno pravi papir. Ja kažem, s snimi da vidim. I stvarno je pravi papir. Znači, događaju se promjene da. i ti ljudi koji su educirani su rekli, neću to jer taj papirnati sa malom plastikom je opet nažalost nereciklabilan i on mora omješani komunalni otpad, jer on taj ne može mast se nikad saprat mm. znači o tome se radi, tako da eto, tom stvarno ponavljam, edukacija edukacija, iznošenje informacija koje se događaju, koje se ne događaju, koji idu bolje, koje ne idu gdje smo zapeli i tako dalje da je to nešto što, što ljude, to, to kad dođe, joj pečete se ja savjeste, joj mogu bolje, joj to je stvarno štetno za okoliš, jel li rekla Marina, je li su prenijeli da, na da, vijestima, mi moramo sad znati, ja mi za to svi vide, da je gospodarenje otpadom u prime timeu znači ide to u prvim jestima, da kad se ne ispraznuju, ne, ne prazne neke kante ide, događa se znači što se događa, je li oporabitelj nešto krivo napravio, ali su krivi u krivi ugovori ali tu je, znači sad je ta ta tema dosta je od velikog interesa ja ljudima kažem, oh, kad mi kaže on oh, niko se ne bavi, kažem vam mm. stvarno uh, se bave i vjerujem ako se ne bave sada, kažem ladici je i, i promjena će se dogoditi, jer se mora dogoditi Godit regulativa to uh, zahtjeva. Green deal eu je stvarno veliki snažan. Mi to, je, to vidimo. Znači mm -hmm. svako izvješće se naslanja na, na neki, na, ono dodire se green deal-a, green deala se utječe na ovo ovaj, ili ne utječe. Uh, ništa Marina, ja ću ti se pod zahvaliti što se informiraš u ime svih nas i što nam pojednostavljaš uh, sve te informacije na društvenim mrežama. Stvarno si, na primjer, od meni, meni si bila od velike pomoći u mnogim situacijama i kao što si rekla, prije nisam ni razmišljala o nekim aspektima i kad sam te počela pratiti uh, prvenstveno na TikToku, stvarno mi je ušlo u mali mozak neke stvari i kad želim baciti u ono obično smeće, mislim si ne, ipak mogu malo rastvoriti neko stvar, odvojiti otpad. Hvala ti što si bila gošća u našem podcastu. Ako još niste, zapratite inicijativu Ja bolji građanin na Instagramu, Facebooku i TikToku, je tako? tako? A vi ste slušali podcast zaklade Friedrich Ebert. Riječ na Podcast zaklade Friedrich Ebert za ekološku i društvenu pravednost.